뽀뽀. Lokalno Podravskog radija. Dobar dan u Lokalnom Podravskog radija. Nakon početka gradnje zadnje dionice brze ceste do Bjelovara, grad Đurđevac je dogovorio radni sastanak u Hrvatskim cestama i pokrenuo niz aktivnosti radi zajedničkog sufinanciranja izrade projektne dokumentacije za dionicu brze spojne ceste Đurđevac-Bjelovar. Cilj je da nakon što završe radovi na brzoj cesti do Bjelovara, projektna dokumentacija za brzo spojnu cestu do Đurđevca bude gotova kako bi mogli krenuti radovi na izgradnji te dionice. Pojasnio je predsjednik gradskog vijeća grada Đurđevca Željko Lacković. Dakle, vječno pitanje je zašto cesta prema Bjelovaru, a ne prema Koprivnici. Vidimo da i ovaj zaobilaznica Križevaca, koja je dio te buduće trase ceste, brze ceste od grada Zagreba do Koprivnice, nikako da krene sa radovima. Riječ je o dionici od 7 km od Križevaca do Kloštar Vojakovačkog. Mislim da treba tražiti ne samo u vladi krivca i odgovornog zašto to taj projekt toliko stoji, zašto je bio toliko puta na čekanju i zašto će sada doći cesta do Bjelovara, a ne do Koprivnice. Ja sam čak uvjeren da će i ova brza spojna cesta biti prije završena ukoliko se nastavi ovakva jedna situacija gdje se politički gleda na one koji su na vlasti kao na neprijatelje. To je jedan krivi pogled i djelovanje svih onih ajmo reći oporbenih, bez obzira sa na kojoj razini, da li županijske, da li državne razine, jer ovakvi veliki projekti traže jedno zajednički pristup i zajednički nastup. Ja sam u više navrata inicirao na koji način riješiti problem gradnje ceste. Dakle, grad Koprivnica ima svoju sjevernu zaobilaznicu u dužini od 18 km koja praktički dolazi do Kloštara Vojakovačkog sa malim produžetkom, i ono što bi trebalo napraviti je da zapravo ovaj podravski kraj, primarno mislim na grad Koprivnicu kao županijsko središte, kao veliko gospodarsko središte, iznađe sredstva i potakne, zatvori taj prostor, ovo što će sada napraviti grad Đurđevac, da uđe sa sufinanciranjem projektne dokumentacije i da krene ta gradnja ceste od Koprivnice prema Križevcima. Nešto slično su napravili u Virovitici, Virovitičkoj županiji, gdje su krenuli sa onim čvorom Pišić-Bukovica. Znači, gradnju od Virovitice prema Bjelovaru, jer su svjesni da nikad neće dočekati cestu, da cesta dođe do njih, nego od njih prema tamo. Ako sad nije bila prilika, ako sad ne napravimo korak prema Zagrebu, bojim se da ćemo mi u Đurđevcu zaboraviti kad je nama došla brza spojna cesta Bjelovar-Đurđevac, a da još neće biti gotova ova cesta do Koprivnice. Povodom obilježavanja Svjetskog dana srca, Međunarodnog dana starijih osoba i Nacionalnog dana hodanja u Koprivnici su organizirane brojne aktivnosti namijenjene informiranju građana o važnosti zdravlja i preventivnih pregleda. Organizatori su bili Županijski zavod za javno zdravstvo u suradnji s Općom bolnicom dr. Tomislav Bardek Koprivnica, Zavodom za hitnu medicinu Koprivničko-križevačke županije, Domom zdravlja naše županije, koji je predstavio svoj projekt Zdravo srce, zdrava budućnost, Udrugom srčanih bolesnika Koprivničko-križevačke županije Srce, Udrugom volontera Rad na dar, Udrugom matice umirovljenika Koprivnica, Gradskim društvom Crvenog križa Koprivnica i Srednjom školom Koprivnica. Također, prodajnu izložbu svojih radova održao je i Klub liječenih alkoholičara Centar Koprivnica. Aktivnosti su podržali i župan Darko Koren, zamjenik župana Ratimir Ljubić, pročelnice županijskih upravnih tijela, ravnatelji i predstavnici županijskih zdravstvenih ustanova, kao i brojni građani kojima je na raspolaganju bilo mjerenje tlaka, šećera u krvi, tjelesne težine i opsega struka. Također su se dijelili edukativni materijali i testovi za rano otkrivanje raka debelog crijeva, vježbalo se i hodalo, te su se provodile praktične vježbe reanimacije na lutki. Cilj ovog događanja bila je promocija zdravih stilova života, tjelesne aktivnosti, zdrave prehrane, nepušenja i umjerene konzumacije alkohola, prevencije i ranog otkrivanja bolesti, održavanja i unapređenja zdravlja, te zdravog i aktivnog starenja. Djelatnici Županijskog zavoda za javno zdravstvo naše županije također su proveli akciju cijepljenja protiv bolesti COVID-19, te su ujedno apelirali na građane da se pridržavaju svih epidemioloških mjera prevencije i zdravstvenih uputa kako bi se ograničilo širenje zaraze koronavirusa.
Prigodnim programom koji je organizirala Udruga žena s bolestima dojke Nada u Koprivnici je obilježen 23. dan ružičaste vrpce kojim se želi skrenuti pažnja javnosti na važnosti prevencije i ranog otkrivanja raka dojke. Podršku ovoj važnoj akciji u ime Koprivničko-križevačke županije dali su župan Darko Koren, zamjenik župana Ratimir Ljubić, pročelnice Melita Ivančić i Maja Blažek, ravnatelji i predstavnici županijskih zdravstvenih ustanova, predstavnici grada Koprivnice, udruge i brojni građani. Također, podršku ovoj akciji već dugi niz godina pruža i Županijsko povjerenstvo za ravnopravnost spolova. Podjelom ružičastih vrpci i edukativnog materijala o samopregledu dojki želi se skrenuti pozornost na važnost prevencije raka dojke i odlaska na preventivne preglede i mamografiju u sklopu nacionalnog programa ranog otkrivanja raka dojke. Naime, 90% oboljelih žena može se izliječiti ukoliko se bolest otkrije u početnom stadiju, a obilježavanjem ovog dana potiče se na aktivniju brigu o vlastitom zdravlju kao najvećem bogatstvu. Organizator dana ružičaste vrpce na nacionalnoj razini je krovna udruga žena liječenih od raka dojke Europa Dona Hrvatska, a cijeli mjesec listopad posvećen je borbi protiv raka dojke. Povodom obilježavanja Međunarodnog dana starijih osoba, Savjet za umirovljenike i osobe starije životne dobi Koprivničko-križevačke županije održava tribine u sva tri županijska grada. Nakon Križevaca, tribina je održana i u Koprivnici u prostoru Udruge Matice umirovljenika Koprivnica. Tema tribine bila je reforma obiteljskih mirovina s osvrtom na paket mjera Vlade Republike Hrvatske, a prezentirao ju je član Županijskog savjeta za umirovljenike Željko Šemper, koji je kazao kako će promjene stupiti na snagu od 1. siječnja iduće godine. Okupljenima se u ime županije obratila pročelnica Upravnog odjela za zdravstveno-socijalne djelatnosti Maja Blažek, te je pohvalila rad savjeta, naglasivši kako županija kroz svoje programe i aktivnosti brine o podizanju kvalitete života umirovljenika i starijih osoba. Predsjednik savjeta Željko Pintar zahvalio je umirovljenicima na odazivu te županiji na podršci savjetu, istaknuši kako umirovljenička populacija zaslužuje dostojanstvenu starost, materijalnu sigurnost, adekvatnu zdravstvenu zaštitu i uključenost u društveni život. Dodajmo kako će se edukativna tribina u Đurđevcu održati sutra s početkom u 10 sati. U Koprivnici je svečano obilježena 31. obljetnica preuzimanja vojarne te dan koprivničkih branitelja, a događaje su u ime Koprivničko-križevačke županije prisustvovali župan Darko Koren, zamjenik župana Ratimir Ljubić, predsjednik županijske skupštine Damir Felak i pročelnica službe ureda župana Melita Ivančić. Svečanost je započela svetom misom za sve poginule, nestale i umrle hrvatske branitelje u župnoj crkvi Svetog Nikole, a zatim je program nastavljen u prostoru bivše vojarne Bank Krsto Frankopan, gdje su kod spomenika Križ života izaslanstva položila vijence i zapalila svijeće. Izaslanstvo naše županije predvodio je župan Darko Koren uz zamjenika župana Ratimira Ljubića i predsjednika županijske skupštine Damira Felaka, a počast poginulim braniteljima odala su i izaslanstvo obitelji poginulih, smrtno stradalih i nestalih hrvatskih branitelja, organizacijskog odbora ratnih zapovjednika i koprivničkih postrojbi te udruga proizašlih iz Domovinskog rata. Prigodnim riječima obratio se i zapovjednik policijske stanice Koprivnica 1991. godine Krešimir Papac, a blagoslove izrekao policijski kapelan veličasni Ozren Bizek. Zatim je uslijedio svečani mimohod pripadnika ratnih postrojbi HV-a, policije i udruga proizašlih iz Domovinskog rata od bivše vojarne do Florijanskog trga, gdje je održana vojno-akrobatska vježba počasom zaštitne bojne. Kod spomenika Hrvatskoj slobodi za branitelje iz Domovinskog rata vijence su položila izaslanstva predsjednika Republike Hrvatske, Vlade Republike Hrvatske, Ministarstva obrane i Ministarstva hrvatskih branitelja, Ministarstva unutarnjih poslova, obitelji poginulih, smrtno stradalih i nestalih hrvatskih branitelja, Odbora za branitelje, ratnih zapovjednika, koprivničkih postrojbi grada Koprivnice i udruga proizašlih iz Domovinskog rata. Pod nazivom 200 let Gole ove jeseni obilježava se važna obljetnica za Prekodravlje. Naime, Gola slavi 200 godina od svojeg postanka u spomen na 1822. godinu, kada je trajno naseljeno ovo mjesto. Stoga su općina Gola i udruga Prekodravski zvon uz pomoć turističke zajednice područja Središnja Podravina organizirali niz događanja kojima će od listopada do prosinca obilježiti ovu svoju važnu obljetnicu. Tim povodom u društvenom domu jučer je pripremljen program posvećen povijesti Gole i uspomene na doseljenje prije 200 godina. Izuzetno ponosan i sretan i čestitam i ovom prilikom svim našim mještanima 200. rođendan. Ali sam ponosan i na sadašnjost Gole. Naravno, na ovim temeljima koji su naši časni preci radili i udarali, mi smo stvorili jednu modernu na neki način općinu sa tradicijskim vrijednostima. Ponosan sam da i na ovaj način iskazujemo zahvalnost tim časnim ljudima koji su udarali
udarali temelje naše općine, naše Gole. Budemo svi ponosni na ovaj dan, na ove trenutke, ali isto tako po uzoru na ove naše pretke časne, da isto njegujemo njihove vrijednosti, da njegujemo naše vrijednosti koje su duboko ugrađene u temelje ove naše sredine i da ostanemo vjerni onom našem sloganu radi, voli, moli. To je naš slogan, mi smo marljivi, volimo domovinu svoju, volimo svoje Prekodravlje, svoju općinu, ali naravno molimo i zahvaljujemo dragom Bogu da nam je dao tako krasnu zemlju za koju se isplati truditi i kojoj vrijedi služiti. Rekao je načelnik općine Gola Stjepan Milinković za Podravski radio. Uprizoren je scenski prikaz doseljenja u Golu u kojem je na slikovit način prikazan tradicionalni život u Goli iz prošlih stoljeća, čuli su se zvuci seoskog života, domaćih životinja i seoskih zanimanja i vidjeli mlaci koje mlate grah. Detaljnije o važnoj obljetnici za Prekodravlje pod nazivom 200 let Gole poslušajte i pogledajte u emisiji Podravska periska sutra s početkom u 17.30. Udruga mladih Suma iz Podravskih Sesveta djeluje 2,5 godine. Od početka ove godine provela je razne aktivnosti. Ono na što su izrazito ponosni je posjet Europarlamenta u Strasbourgu i plan posjeta Briselu u 10. mjesecu. Pred njima je i konferencija Inspirativna Podravina, čije se održavanje planira 17. studenog u Đurđevcu. Mi svake godine postavljamo se neke ambiciozne cilje. Prošle godine smo radili konferenciju za veleposlanika iz Velike Britanije. Ove godine to stavljamo na ono puno neki veći, na neku veću razinu. I ove godine mi smo se odlučili ono upustiti u neku priču. Znamo da je zahtjevna kao neka nemoguća misija, ali priča o tome da bi mi organizirali konferenciju na području Podravine. Znači to je nešto onako veliko, ne za nas samo, nego već i cijelu Podravinu. Ideja je zapravo okupiti s jedne strane uspješne ljude, tipa uspješnih poduzetnika, uspješnih političara, uspješnih ljudi koji su uspjeli u javnom ili privatnom sektoru, a sa druge strane mlade koji, pa mogu tako reći, žele nešto napraviti u životu. Nije to sad da ćemo mi pozvati razrede, nego onako ljudi koji su zbilja, ok, ja želim, ja mogu nešto, a sa druge strane ti ljudi koji su uspjeli već u životu, oni će inspirirati te mlade. Nama je to najveći projekt ove godine, ali ono, okupila se ekipa koja radi na tome korak po korak i pomalo stižemo tome. Rekao je u emisiji Neki novi klinci u programu Podravskog radija predsjednik Udruge mladih Suma iz Podravskih Sesveta Vladimir Miloš i spomenuo projekt čija je prijava u partnerstvu s gradom Đurđevcom u pripremi. Pod nazivom Mi, generatori ruralnih promjena, cilj je tog projekta kroz 12 mjeseci provesti oko 20 edukativnih neformalnih radionica s ciljem jačanja tržišno važnih digitalnih vještina. Ono, primjerice, kad danas tražite posao, podrazumijeva se da znate Word, Excel, ali sad već ima dodatno, ne znam, recimo traži se neki posao, 3D modeliranje, dizajn, to su već osnove neke. E, onda bi mi još nadogradili taj dio. Mladi kad bi se, ono, u nekom procesu kad će se zapošljavati, oni će imati priliku i to prikazati na svojim životopisu da su i to postigli, a u sklopu tog projekta isto je zamišljeno da bi dvije radionice se odnosile na modernu izradu životopisa, znači životopis više nije onako puko pisanje na papiru, nego više se danas ide u izradu videa, 30 sekundi ili minutu, i onda u tom vremenu vi se morate predstaviti i tu postoji isto tehnologija koja kao s pomoću umjetne inteligencije vama u očima vidi jeste li vi motivirani za taj posao ili ne. Ako taj projekt prođe, to bi krenuli od prvog mjeseca sljedećeg godine i to bi trajalo do kraja sljedećeg godine. Zaključio je Miloš i pozvao zainteresirane da prate njihov rad na društvenim mrežama. Emisija Neki novi klinci na rasporedu je danas s početkom u 18 sati. U muzeju grada Đurđevca održan je klavirski koncert povodom 250. godišnjice rođenja Ludviga van Beethovena, kroz koji je mnogobrojnu publiku vodio svjetski poznat glazbenik Sam Rotman, renomirani pijanist s više od 3000 koncertnih izvedbi u brojnim zemljama i dobitnik brojnih nagrada. Ovaj nastup bio je i više od koncerta, zato što je Rotman ujedno ispričao svoju životnu priču običnog židovskog dječaka koji je ostvario svoj san i usput doživio neočekivano duhovno iskustvo. A u emisiji 5 do 12 u programu Podravskog radija danas smo ugostili prvu koprivničku certificiranu pripovjedačicu Jelenu Premec, koja se predstavila kao majka odgojiteljica u vrtiću Tratinčica te spisateljica za djecu. Više o strasti, kako je rekla Premec, kojom se bavi, rekla je ona sama. Ja mogu reći da priča leže u svima nama, da smo mi svi rođeni pripovjedači. Jer od nekad su nam pričale bake i djedovi priče i to smo svi opijali kao klinci. I nekako najveći krivac što ja volim toliko priče zapravo je moja baka,
i moja mama. Uživala sam u tim pričama koje su meni baka i mama pričale, pogotovo o onim dogodovštinama koje su one doživljavale kroz svoje djetinjstvo. Mama je bila ta koja je uvijek kupovala knjige, slikovnice i svega toga, i tu je nastala ta ljubav prema pripovijedanju. Pred 4 godine kreativni studio Logos iz Varaždina pokrenuo je prvi hrvatski studij pripovijedanja. To je stvarno, moram naglasiti, prvi takav studij u Hrvatskoj. Neformalni je studij, pokrenula ga je doktorica znanosti Martina Hranj iz Varaždina. I tako sam na društvenim mrežama vidjela zapravo ovoga poziv na upis, i tu je krenula ta jedna prekrasna avantura gdje sam ja krenula istraživati i učiti sve što ima veze sa pripovijedanjem. Rekla je Premec u nastavku emisije, rekla i više o njezinom spisateljskom radu. Spisateljica, prošle godine sam izdala svoju prvu slikovnicu, Trtinčica i čudesna vrtička krema. Moj tim ljudi i ja smo napravili malo drugačiju slikovnicu. Kroz tu slikovnicu pomažemo djeci, to jest volimo reći više roditeljima koji se suočavaju svake pedagoške godine sa procesom prilagodbe na vrtić. Na jedan šaljiv način smo pokazali kako jedna Trtinčica ne želi ići u vrtić, ali na kraju jedna čudesna krema je zapravo pomogla toj Trtinčici da te dane u vrtiću provodi što bezbrižnije. Vrijeme. Pretežno oblačno do kraja nedjelje, sutra slično kao i danas. Sutra popodne uz lokalni razvoj oblaka postoji mogućnost za kraći izolirani pljusak, vjetar uglavnom slab. Sutra maksimalna temperatura u Podravini 20, jutarnja 12. U gradu Đurđevcu oblačno nam je i trenutno mjerimo 21 stupanj. Lokalno Podravskog radija sufinancirano je sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija. Lokalno Podravskog radija.